Sad se mogu zabavljati kao vi! Uhu! Sviđa mi se biti mala. Samo čekaj, bit će još bolje! Gle ovo! Vrtodozdo izgleda drugačije, a? U potpunosti izvrsno je. Hop, hop, aha! Ko bi rekao da ću vidjeti to, da sve će oko mene biti veliko. Drugačije se čine sve te stvari odavde. Cvijeće je ko šuma, bubamare ogromne, i u kapli jednoj možeš kupat se. Malen je taj svijet i ljepota pun je baš malom svijetu to. Ti cijelog sebe daš, malen je taj svijet, al najljepši je svijet za kojeg znam. Tko bi želio sad narasti, kad možeš letjet zrakom ti na ptičici, pa do njenog gnjezda ti malo navratiš. Vjeverici lako da lješnjak dobaciš, gdje god da gleda